Recimo za ljude koji su bolesni. Oni ne znaju da svaki dio tijela je entitet za sebe. Sa njim mogu skomunicirati kao sa čovjekom. Mentalno, boli te koljeno, molim te koljeno. Zašto me boliš? Molim te, objasni mi gdje sam ja to pogriješio da ispravim. Koga sam povrijedio? Jer kad koljena boli, to je pitanje na šijeku. Desno koljeno, ženska strana, tu sam povrijedio ženske, lijevo koljeno muške. Gdje sam to pogriješio? Kud da ispravim? Kako da ispravim? I da se pozabavim sa sobom, da nađem svoje greške, da komuniciram. Dakle, da postanem svjestan da imam koljeno. I tako svaki dio tijela kroz komunikaciju. Komunikacija sa sobom u svakom dijelu tijela može iscijeliti to tijelo.